Ivana Radić, blagajnica u trgovini Merkur Val u Splitu, prebacila se preko 3 blagajne, spustila koljena na hladne pločice. Obavila je rukama rebra 74-godišnje žene koja se davila u prolazu broj 9. Lice joj je bilo ljubičasto, prsti su grebli vlastito grlo. 3 pritiska ništa, još 2 jače. Komad je konačno izletio, žena je zahroptala teško i grubo i srušila se Ivani u naručje. Trgovina je eksplodirala od povika. Voditelj trgovine sve je to gledao, ali je ipak prišao, strgnuo Ivanin bedž s prsa i otpustio je na licu mjesta, na pločicama još toplim od njezinih koljena. Ivana ga nije ni pogledala. Skinula je pregaču, spustila je na pult, ponovno kleknula i pomogla starijoj ženi da ustane. Izvela ju je kroz glavna vrata, ne znajući ni imena osobe koju je upravo spasila. Ali ono što se dogodilo poslije šokiralo je sve, čak i čovjeka koji ju je otpustio. Da bismo razumjeli što je Ivana toga dana izgubila, moramo razumjeti što je do tada držala na okupu. Počela je raditi u Merkuru prije 4 godine, 2 mjeseca nakon što se rodila Ema. Posao je plaćao 8 eura na sat, bez dodataka, bez plaćenog bolovanja. Ali trgovina je bila blizu majčinog stana, a majka je čuvala Emu dok je Ivana radila. To je bila cijela računica, cijela jednadžba. Radila je jutarnju smjenu i podijeljenu večernju, 12 dana od 14. Njezina blagajna nikada nije bila u manjku, nijednom u 4 godine. Znala je šifre za voće i povrće napamet, znala je koji stalni kupci žele kruh zapakiran posebno, znala je točan ton zvučnog signala koji je značio da barkod nije očitan. Posao nije bio sjajan, ali Ivana ga je obavljala kao da je važan, jer joj je zaista i bio. Bila je jedna od rijetkih samohranih majki u smjeni, žena koja je sve nosila sama, bez muža, bez oca djeteta u blizini, bez rodbine koja bi upala pomoći kad zatreba. Ostali zaposlenici bili su ljubazni, dovoljno ljubazni za čavrljanje u pauzi, kimanje na parkiralištu. Ali ljubaznost i bliskost nisu isto, a Ivana je to naučila rano i prestala je od njih očekivati više. Kad bi stvari postale neugodne, kad bi Marko podigao glas malo previše u njezinu smjeru, kad bi se pojavila opomena koja baš i nije imala smisla, nitko nije podigao pogled. Nitko nije rekao ni riječ. Ivana je to primjećivala. Jednostavno je prestala očekivati da će itko progovoriti. Marko Kesić bio je voditelj trgovine već 6 godina. Vodio je prodajni prostor, onako kako ga vodi čovjek koji zna da ga nitko iznad njega ne nadzire. Sitnice uglavnom, one koje ne ostavljaju tragove. Jednom je rasporedio Ivanu na blagdansku dvostruku smjenu, a onda joj odbio prekovremene jer nije unaprijed ispunila obrazac o kojem joj nikad nije rekao. Kad je Emi skočila temperatura na 39,5, a Ivana se javila da ne može doći, Marko joj je oduzeo slobodan dan koji nije ni imala, što se pretvorilo u pisanu opomenu. Kad se otvorilo bolje jutarnje mjesto, s boljim satima i boljim napojnicama od stalnih kupaca, dao ga je blagajnici s 5 mjeseci staža i prezimenom kojemu je lakše dolazilo s jezika. Ivana je imala 4 godine iskustva. 3 je puta podnijela zahtjev za napredovanje. 3 puta Marko je pronašao razlog. Nedovoljno vodstva. Tražimo drugačiji profil. Možda sljedeći kvartal. Sljedeći kvartal nikad nije došao. Ivana se nije žalila. Ne zato što je to prihvaćala, nego zato što je žalba koštala više od šutnje, a ona si nije mogla priuštiti ni jedno ni drugo. U ormariću je držala jeftinu kutiju prve pomoći, gazu, flastere, antiseptičke maramice kupljene u trgovini s jednoerskim artiklima onog tjedna, kad je saznala da je trudna s Emom. Iste je godine odslušala tečaj prve pomoći u domu zdravlja, 8 sati subotom, gumena lutka na sklopivom stolu, certifikat koji je zalijepila folijom i spremila u novčanik. Nikad nije mislila da će ga trebati koristiti. Nosila ga je onako kako neki ljudi nose molitvu, za slučaj da se najg dogodi, a nitko drugi ne bude spreman. U četvrtak na večer sve se raspalo. Ivana je došla na posao u 15:15. Tenisice su joj bile izlizane, bedž izblijedio. Kćerka joj je bila kod bake, jela je tjesteninu sa sirom iz mikrovalne. Bio je to običan dan, onakav koji ne najavljuje ništa. Poslijepodnevna gužva pogodila je Merkur Val točno u 5:30, kao i uvijek. Kolica su blokirala prolaze, red kod pekarnice sezao je do odjela smrznute hrane. Dijete je vrištalo blizu polica sa žitaricama, a razglas je puštao nešto tiho i beskorisno što nitko nije mogao čuti. Ivana je bila usred svoje druge smjene te večeri. Muškarac s 2 gajbe piva i pelenama, žena koja je prebrojavala kupone iz fascikla. Kad je Dora Petrović ušla u trgovinu, nitko je nije primijetio. Nije ni bilo razloga.
Imala je 74 godine, sitna, sa srebrnom kosom začešljanom uz glavu i kremastim kašmirskim kaputom koji je bio previše otmjen za takvo mjesto, ali dovoljno suzdržan da nikome ne padne u oči. Gurala je vlastita kolica, uzela kruh od cjelovitog zrna, kutiju jaja, staklenku meda. Kretala se polagano, onako kako se kreću ljudi navikli raditi stvari sami i pomireni s tim tempom. Nije imala vozača koji je čeka vani, nije imala pomoćnicu, nikoga tko bi nazvao provjeriti treba li joj nešto. Dora Petrović bila je majka čovjeka čiji je investicijski fond upravljao s 11 milijardi eura imovine. A te večeri, u četvrtak, sama je obavljala kupovinu u trgovini Merkur Val, jer je takva bila. Bez obzira na sve, nitko u trgovini nije to znao. Ne još. Dovršila je kupovinu i pridružila se redu kod blagajne broj 3, one najbliže izlazu. Ivanina blagajna bila je 2 dalje. Nikada se nisu upoznale. Nisu za to imale razloga. Red se kretao polagano. Dora je premjestila košaru u drugu ruku. Otvorila je staklenku meda i umočila prst, stara navika iz djetinjstva. Polizala je prst, nasmiješila se sama sebi, a onda joj se izraz lica promijenio. Med se zaglavio, gust i težak. Skliznuo je u krivom smjeru i zapečatio se poput čepa na stražnjem dijelu grla. Zakašljala je jednom, oštro i vlažno, pa opet jače. Ruka joj je poletjela prema vratu. Usta su joj se otvorila, ali ništa nije izašlo, nikakav zrak unutra, nikakav van. Lice joj je pocrvenjelo pa poljubičastilo. Košara joj je ispala iz ruke i udarila o pod, jaja su se razbila po pločicama, staklenka meda otkotrljala se pod najbližu policu. Dora je posrnula u stranu, udarila u izložbu konzervirane juhe i objema rukama uhvatila rub polices. Koljena su joj se pod njom presavila, tijelo joj se presavilo prema naprijed. Padala je, ljudi su se povukli unatrag. Jedna žena povukla je svoje dijete iza sebe i pokrila mu oči. Skladištar se ukočio nasred prolaza držeći uređaj za cijene kao da je zaboravio čemu služi. Muškarac na blagajni broj 3 okrenuo se, vidio što se događa i vratio se svom mobitelu. Netko je rekao o Bože, ali nitko se nije pomaknuo. Ni jedna jedina osoba u trgovini punoj ljudi nije napravila nijedan korak naprijed. Ivana je prva čula kašalj, zatim tresak. Podigla je pogled sa svoje blagajne i vidjela sitnu ženu u kremastom kaputu, pognutu, lica boje nečega što umire, prstiju koji grebu vlastito grlo. Znala je taj izgled. Vidjela ga je jednom na gumenoj lutki na tečaju prve pomoći prije 6 godina. Potpuna opstrukcija dišnog puta, nikakav zrak unutra, nikakav van, minute možda i manje. Ivana je pogledala red kupaca kod svoje blagajne, pogledala je zatvorena vrata Markinog ureda, kao i uvijek. Pogledala je natrag ženu čije su usne poplavljivale, nije razmišljala o poslu, nije razmišljala o Marku, nije razmišljala o tome što se događa samohranoj majci bez ušteđevine kad izgubi jedinu plaću. Izašla je iza blagajne, ostavila je otvorenu i potrčala. Ivana je prešla prostor za 4 sekunde. Nije se sjećala kako. Jednog trenutka bila iza blagajne, sljedećeg je klečala pored žene koju nikad prije nije vidjela, čije je lice iz ljubičastog prešlo u sivo. Dora je bila na podu. Leđa su joj bila izvijena, ruke na grlu, usta otvorena u obliku koji je trebao biti vrisak, ali nije imao zvuka. Oči su joj bile širom otvorene, ne od zbunjenosti, nego od one vrste užasa koja dolazi kad tijelo javlja da se gasi, a to još nije shvatio. Ivana ju je zgrabila od ostraga, obavila obje ruke oko Dorinog struka, malo iznad pupka, onako kako je pokazivala instruktorica na gumenoj lutki prije 6 godina. Zaključala je desnu šaku uz Dorin trbuh, prekrila je lijevom rukom i povukla. Ništa, med je bio predubok, predebeo, predaleko. Ivana se prilagodila. Razmaknula je koljena na pločicama radi oslonca, pritisnula šaku više, u mekano područje ispod rebara i povukla ponovno jače. Osjetila je kako se Dorino tijelo trzalo uz nju, malo i krhko, kao da drži pticu slomljenog krila. Ništa, Ivanine ruke su drhtale. Da joj je dolazio u kratkim, plitkim naletima. Gumena lutka na tečaju nije se opirala. Gumena lutka nije klonula u njezinim rukama. Gumena lutka nije ispuštala zvuk kakav je sada ispuštala Dora, tanko i mokro zviždanje koje je značilo da je posljednji tračak zraka gotovo nestao. Netko iza nje plakao je. Netko drugi telefonirao je. Čula je riječi ne diše i prolaz 9, ali zvučalo je daleko, kao da dolazi kroz vodu. Voditelj odjela delikatese dotrčao je do pola prolaza, pa zastao, kao da ne zna što bi s rukama. Tinejdžer je stajao skamenjen, s vrećicom čipsa pritisnutom uz prsa, širom otvorenih očiju, poluotvorenih usta. Cijela trgovina pretvorila se u publiku koja gleda,
Čeka, ne čini ništa, a Ivana je bila jedina na pozornici, zglobovi su je boljeli, križa su joj vrištala, osjećala je pijesak s pločica kako joj para koljena, znoj joj je tekao niz sljepočnicu i kapao s brade na Dorino rame. Nije mogla razaznati je li vlaga na vlastitom licu znoj ili suze. Nije bilo važno, ništa nije bilo važno osim sljedećeg pritiska. Ivana je zatvorila oči, pomislila je na Emu, pomislila je kako bi to bilo imati 6 godina i ugušiti se nečim, a da nitko ne pomogne. Pomislila je na majku koje ovdje nije bilo. Pomislila je na instruktoricu tečaja prve pomoći, umirovljenu medicinsku sestru po imenu Anđa, koja je mirisala na kavu i na kraju svakog sata govorila istu rečenicu. Kad bude stvarno, nećeš se osjećati spremno. Učini to svejedno. Ivana je otvorila oči. Ponovno je namjestila šaku, više, čvršće, točno ispod grudne kosti. Zategnula je koljena, udahnula je jednom i povukla prema gore svom snagom koju je imala. Komad meda, gusti napola otopljen, izletio je iz Dorinih usta i udario o pločice s mokrim pljeskom. Dorina prsa su se nadigla. Uvukla je zrak kao da je bila pod vodom cijelu minutu. Zvuk je bio sirov i ružan i lijep, sve odjednom. Dora se svalila prema naprijed. Ivana ju je uhvatila, zadržala. Osjetila kako se stariji prsti zabijaju u njezinu podlakticu snagom kakvu njezino tijelo ne bi trebalo moći proizvesti. Dora se tresla, cijelim tijelom, vibrirala je uz Ivanina prsa poput motora koji se gasi. Ivana ju je stisnula jače. Trgovina je bila tiha 3 sekunde, zatim je eksplodirala. Pljesak, isprva raštrkan pa sve glasniji. Žena kod pekarnice jecala je. Skladištar s uređajem za cijene stajao je otvorenih usta, uređaj mu je visio uz bok. Muškarac koji se okrenuo svom mobitelu sada je snimao. Ivana ništa od toga nije čula. Gledala je Dorino lice, boju koja se polako vraćala ružičastu kako se uvlači u obraze poput zore koja sviće, i plakala je. Ne dramatično tiho. Onako kako se plače kad ti ruke još drhte, a mozak nije stigao shvatiti da je uspjelo. Dorine usne su se pomaknule. Isprva nikakav zvuk. Zatim jedva čujno, tanko poput papira, izgovorila je nešto što će Ivana nositi sa sobom godinama. Nemoj me pustiti. Ivana nije. Sjedila je na hladnim pločicama prolaza 9, držeći stranu ženu u naručju, sve dok hitna pomoć nije stigla 11 minuta poslije. Nije se pomaknula, nije gledala na sat, nije pogledala prema svojoj blagajni. Negdje iza nje, Marko Kesić stajao je na kraju prolaza prekriženih ruku, promatrajući cijeli prizor. Nije nazvao hitnu, nije kleknuo, nije rekao ni riječ. Pogledao je na sat. Hitna pomoć utovarila je Doru na nosila u 6:23. Bila je pri svijesti, disala je sama, s kisikovom maskom preko lica. Dok su je gurali prema kolima hitne pomoći, ruka joj se ispružila tražeći Ivaninu. Ivana ju je primila, stisnula jednom. Dora je stisnula natrag. Zatim su se vrata zatvorila i kola hitne pomoći odvezla su se. Ivana je stajala na parkiralištu trenutak. Koljena su joj bila nagnječena od pločica. Majica joj je bila vlažna od znoja i tuđih suza. Ruke su joj napokon prestale drhtati, ali prsa su joj i dalje bila stegnuta. One vrste stege koja dolazi nakon što predugo zadržiš dah, a tijelo ti ne vjeruje da može opet normalno disati. Vratila se unutra. Marko ju je čekao kod blagajne broj 4, prekriženih ruku, stisnute čeljusti. Nije pitao je li dobro, nije pitao za ženu. Pogledao je ladicu blagajne, i dalje otvorenu, red sada preusmjeren na druge blagajne. Onda je pogledao Ivanu. U ured odmah. Ured je bio prostorija 3 sa 3 metra iza pulta za korisnike, metalni stol, stolica na kotačima sa slomljenim naslonom za ruku, poster na zidu s natpisom zajedno smo jači slovima koja su izbližedjela. Ivana je u toj prostoriji bila 4 puta prije, jednom na razgovoru za posao, 3 puta kad su joj rekli da neće dobiti napredovanje. Marko je sjeo, nije joj ponudio stolicu. Napustila si blagajnu u najprometnijem satu, rekao je. Ostavila si ladicu otvorenu. Ostavila si red kupaca da stoje bez ikoga tko bi ih poslužio. Napravila si scenu nasred prodajnog prostora. Ivana je stajala mirno. Žena se davila, umirala je. To nije tvoj posao, rekao je Marko zavaljen u stolici. Tvoj posao je skenirati artikle, pakirati ih i naplatiti. Za to te plaćamo. Ako se dogodi medicinska hitnoća, zoveš voditelja. Ne napuštaš svoje mjesto. Ti se nisi ni pomaknuo, rekla je Ivana. Nešto se promijenilo na Markinu licu. Ne krivnja. Poznavala ga je dovoljno dugo da zna kako on to ne nosi. Iritacija, ona vrsta koja dolazi kad netko niže na ljestvici kaže nešto što ne možeš pobiti, ali odbijaš priznati. Ovo je kršenje pravilnika Ivana. Jasno kao dan. Moram te otpustiti, riječi su pale poput betona.
Ivana je već zamišljala da bi mogla izgubiti ovaj posao. Kasno noću zureći u strop, računajući što bi se dogodilo kad bi trgovina propala ili joj skratili sate. Ali nikad nije zamislila da će ga izgubiti zbog ovoga. Zbog spašavanja nečijeg života, zbog stvari koju bi svaka pristojna osoba učinila bez razmišljanja. Otpuštaš me, rekla je. Nije bilo pitanje s trenutnim učinkom. Trebam tvoj bedž, tvoju kutu i ključ ormarića. Obradit ću tvoju posljednju plaću i poslati je na adresu koju imamo u evidenciji. Ivana je posegnula za bedžom. Već je bio nestao. Sjetila se sada težine Markinih prstiju koji su ga strgnuli s njezine majice u prolazu, pred svima, prije nego što je hitna pomoć uopće završila u tovar Dore. Otkopčala je značku s kute, stavila je na stol, izvukla ključ ormarića iz džepa i stavila ga pored bedža. 2 sitna komada metala na metalnom stolu. 4 godine svedene na zvuk klik. Marko nije podigao pogled, već je nešto tipkao na računalu. Ivana se okrenula i izašla iz ureda. Trgovina je sada bila tiša. Gužva je prošla. Nekoliko zaposlenika bacilo je pogled prema njoj iza svojih blagajni. Jedna od njih, djevojka po imenu Sandra, koja je počela raditi prije 3 mjeseca, otvorila je usta kao da će nešto reći. Onda ih je zatvorila i pogledala u skener. Nitko se nije oprostio. Ivana je prošla kroz automatska vrata, preko parkirališta do svog auta. Star Renault Clio s napuknutim vjetrobranom i dječjom sjedalicom na stražnjem sjedalu. Ušla je, zatvorila vrata, stavila obje ruke na volan. Sjedila je tako dugo. Zatim je nazvala majku. Možeš li Emu zadržati večeras? Trebam, glas joj je zadrhtao. Progutala je. Trebam samo minutu. Nije plakala u trgovini. Nije plakala pred Markom. Nije plakala na parkiralištu gdje bi je netko mogao vidjeti. Plakala je u autu, sama, s ugašenim motorom i podignutim prozorima. 22 minute. Prvi tjedan nije bio najgori dio. Prvi tjedan još je djelovao privremeno. Ivana si je govorila da će brzo naći nešto novo. Imala je 4 godine iskustva u trgovini, čist dosje, blagajnu koja nikad nije bila u manjku. Split nije velik grad, ali imao je trgovine i benzinske postaje i restorane koji su uvijek djelovali kao da traže radnike. Prijavila se na 9 mjesta u 7 dana. Trgovinu prehrambenim proizvodima u Poljicama, drogeriju blizu tržnog centra, 2 restorana u Varošu, vrtić kojem je trebala recepcionarka. Ispunila je svaku prijavu ručno, jer joj je laptop bio prespor za internetske obrasce. Obukla je najbolju bluzu koju je imala, onu koju je kupila za Emin završetak vrtića, i nasmiješila se svakom voditelju koji joj je dao 2 minute. Nitko je nije nazvao natrag. Prijavila se na još 6 sljedećeg tjedna. Isto, ništa, ni odbijenice. Samo tišina, ona vrsta koja te tjera da provjeravaš telefon svakih pola sata. A onda mrziš samu sebe zato što ga provjeravaš. 15. dana saznala je zašto. Bila je u prehrambenoj trgovini 2 grada dalje, ispunjavala prijavu za pultom za korisnike, kad se pomoćnica voditelja, žena 50 godina s naočalama na lančiću, vratila iz ureda s izrazom lica koji je Ivana prepoznala. Sažaljenje pomiješano s pravilnikom. Žao mi je, dušo. Vaš prethodni poslodavac vas vodi kao otpuštenu zbog nedoličnog ponašanja. Ivanina ruka je stala usred pisanja. Molim, nedoličnog ponašanja. Tako piše u sustavu. Ne mogu nastaviti s ovom prijavom. Žao mi je, nedolično ponašanje. Jedna riječ. Marko Kesić nije samo otpustio Ivanu, žigosao ju je. Upisao je riječ u njezin radni dosje koju je pratila poput ožiljka, nevidljivog dok netko ne povuče rukav. Svaka prijava koju je poslala, svaki voditelj koji ju je provjerio, svaka tišina koju je pogrešno protumačila kao loš trenutak, sve je to bio Marko. Svaka vrata na koja je pokucala već su bila zaključana iznutra. Ivana se odvezla kući i dugo sjedila u autu. Otvorila je kalkulator na mobitelu i napravila računicu koju izbjegavala. Najamnina 350 eura, struja 20, voda 12, Emin produženi boravak 70 eura, namirnice ako svede na rižu, grah, jaja i sve što je na akciji, možda 20 eura tjedno. Posljednja plaća iz Merkura iznosila je 150 eura neto. Već je bila potrošena. Na štednom računu imala je 6 eura. Prijavila se na burzu rada, ali zahtjev je bio na čekanju, a već je znala kako će Markova verzija događaja izgledati na obrasku. Spustila je telefon, zurila u napuknuti vjetrobran. Paukova mreža pukotina protezala se od donjeg lijevog kuta stakla. Namjeravala ga je popraviti već 2 godine, sada to više nikad neće. Računi su nastavili stizati. Struja, voda, najamnina. Vlasnik stana bio je strpljiv prvi mjesec.
Znao je da je Ivana dobra za to, ali strpljenje ima rok trajanja, a njegov je istekao jednog utorka poslije podne kad je gurnuo žutu obavijest ispod njezinih vrata. 30 dana da plati ili se iseli. Emma je primjećivala stvari. Imala je 6 godina, ne glupu. Primijetila je da je televizor sada češće ugašen. Primijetila je da je večera postala manja, riža i grah 3 večeri zaredom umjesto 4. Pitala je zašto je mama sad stalno kod kuće. Ivana je rekla da uzima pauzu. Emma je pitala rade li pauze da mame plaču. Ivana na to nije odgovorila, onda je stiglo pismo. Bilo je od odvjetnika Tomislava, Eminog oca, koji se prije 2 godine preselio u Zagreb i plaćao alimentaciju kad bi se sjetio, i zvao za rođendane kad mu je odgovaralo. Njegov odvjetnik tražio je reviziju skrbništva, pozivajući se na Ivaninu promjenu radnog statusa i nemogućnost osiguravanja stabilnog kućnog okruženja. Tražili su dokumentaciju o prihodima, stanovanju i skrbi o djetetu u roku od 30 dana. Ivana je pročitala pismo stojeći kraj kuhinjskog pulta. Pročitala ga je 2 put. Zatim ga je presavila, stavila unutar računa za komunalije i oboje ubacila u kutiju za kruh, jer je kutija za kruh svejedno bila prazna, a barem je tamo neće gledati sa stola. Počela se pitati je li pogriješila. Ne ona vrsta preispitivanja koja dolazi s jasnoćom, nego ona koja dolazi u 1 ujutro kad je stan mračan, a kćerka spava 3 metra dalje, i čuješ hladnjak kako bruji, jer nema ništa drugo za čuti. Je li trebala ostati na blagajni? Je li trebala nazvati Marka umjesto da otrči? Je li trebala pustiti nekog drugog da spasi tu ženu? Znala je odgovor. Mrzila je što se to uopće pitala. Ivana se nije htjela boriti. Htjela je krenuti dalje, naći posao, platiti stanarinu, nahraniti Emu, zadržati je blizu. To je bio plan. To je uvijek bio plan, ali nedolično ponašanje nije joj dopuštalo da krene dalje. Sjedilo je u njezinom dosjeu poput brave čiji ključ nije imala. I svaki put kad bi pokušala proći kroz neka vrata ona su već čekala. Zato se pobunila. Sjela je za majčin kuhinjski stol jedne večeri nakon što je Emma legla i napisala poruku na mobitelu jer joj je laptop bio mrtav, a nije si mogla priuštiti novi punjač. Trebalo joj je 3 sata. Napisala je, izbrisala, napisala ponovno. Nije bila spisateljica. Nije bila odvjetnica. Bila je blagajnica koju su otpustili zato što je spasila nečiji život, a pokušavala je to objasniti ljudima koji je nikad nisu upoznali i nisu imali razloga mariti. Poslala je poruku sjedištu tvrtke, matičnoj kompaniji Adria Trgovini d.d., adresirala ju je na voditeljicu ljudskih resursa. Opisala je incident, opisala je otkaz, opisala je riječ nedolično ponašanje i što ta riječ radi njezinom životu. Zatražila je reviziju, zatražila je da joj se ispravi dosje. Zatražila je da netko, bilo tko, pogleda što se dogodilo i kaže joj da to nije u redu. Dobila je automatski odgovor. Vaša poruka je zaprimljena. Predstavnik će vas kontaktirati u roku od 5 do 7 radnih dana. Nitko nije nazvao, ne 5. dana, ne 7., ne 12. Poslala je podsjetnik. Još jedan automatski odgovor, iste riječi, isto ništa. 15. dana zazvonio je telefon. Nije to bilo sjedište tvrtke. Bio je to Marko. Glas mu je bio miran, kontroliran, glas čovjeka koji je ovakav poziv već upućivao. Ivana, bit ću izravan s tobom. Znam da si kontaktirala Adriju vezano za tvoj otkaz. Želim da razumiješ nešto. Ono što radiš, slanje poruka, iznošenje optužbi o voditelju trgovine, to je kleveta, to je pravna stvar. I ako nastaviš, neću imati izbora nego pokrenuti postupak. Ivana je sjedila na rubu kreveta. Ruka joj je stiskala telefon tako snažno da su joj zglobovi boljeli. Nisam lagala ni o čemu, rekla je, to je tvoja perspektiva. Moja perspektiva i perspektiva tvrtke jest da si prekršila pravilnik i da si otpuštena u skladu s tim. Ako nastaviš gurati ovo, završit ćeš u sudnici koju si ne možeš priuštiti. I mislim da to znaš. Spustio je slušalicu. Ivana je odložila telefon, dugo je zurila u zid. Razmišljala je da nazove odvjetnika, ali odvjetnici koštaju novac, a imala je 23 eura na tekućem računu i pismo o skrbništvu koje je ležalo u praznoj kutiji za kruh. Povukla je pritužbu. Te večeri okupala je Emu i pročitala joj priču, onu o gusjenici, koju je Ema čula 100 puta i još uvijek tražila. Ivana je radila glasove. Podigla je pokrivač do bradice. Poljubila ju je u čelo, ugasila svjetlo i stajala u hodniku dugo, slušajući kćerkino disanje. Otišla je u kupaonicu, pustila slavinu da Ema ne čuje i plakala u ručnik. 3 minute, to si je dopustila. Zatim je oprala lice, presavila ručnik i vratila se svom majčinstvu. Nikome nije rekla, ni majci. Nije bilo nikoga kome bi rekla.
Kolege koji su gledali kako Marko trga njezin već nisu joj poslali ni jednu poruku, ni Sandra, nitko iz pauze za odmor, nitko od onih koji su pljeskali dok je spašavala Doru Petrović nije se sjetio pitati što se s njom dogodilo poslije. Ivana je bila sama, potpuno i strukturno sama, ona vrsta samoće koja nije o tome da nema nikoga u blizini, nego o spoznaji da sustavi za koje si mislila da će te uhvatiti nikada nisu bili napravljeni s tobom na umu. Te noći, nakon što je Ema zaspala, Ivana je sjela na kuhinjski pod, gornje svjetlo bilo je ugašeno, svjetlo štednjaka bacalo je žutu prugu preko linoleuma, računi su bili razastrti oko nje, struja, voda, najamnina, pismo o skrbništvu, opomena iz ambulante. Podigla ih je jedan po jedan, složila uredno i vratila u kutiju za kruh. Zatim je sjedila tamo u žutom svjetlu, leđima uz ormarić, i nije ništa radila, jer nije ni imala što 300 km dalje. Čovjek po imenu Filip Petrović podigao je telefon. Filip Petrović nije lako panicirao. Izgradio je karijeru na suprotnome, mirnoća pod pritiskom, odluke donesene na temelju podataka, emocije odgođene dok ne postanu korisne. Njegov je fond upravljao s 11 milijardi eura, jer su ljudi koji su mu povjerili novac vjerovali da nikada ne reagira impulzivno. Odgovarao je promišljeno, ali kad ga je majka nazvala te četvrtkove večeri iz bolnice, glasa tankog, kisikove maske još uvijek na licu, i rekla mu da je umalo umrla u trgovini i da ju je spasila mlada žena, Filip je osjetio nešto što odavno nije osjetio. Osjetio je bespomoćnost, a to ga je razljutilo. Ne na trgovinu, ne na med, ne na to što mu je 74-godišnja majka sama išla u kupovinu u obični market kad je mogao imati nekoga tko bi to obavljao za nju. Bio je ljut na sebe što nije bio ondje, što nije znao, što je izgradio život toliko velik i toliko optimiziran da mu je vlastita majka mogla umrijeti gušeći se na blagajni, a on bi to prvi put čuo telefonskim pozivom nakon svega. Odletio je u Split sljedećeg jutra. Dora je sjedila uspravno u bolničkom krevetu kad je stigao, jela je žele plastičnom žličicom. Izgledala je manje nego što je pamtio. Bolnička haljina visjela joj je na ramenima. Modrice od pritisaka na rebrima već su požutjele po rubovima. Infuzija je tiho kapala pored nje. Nasmiješila mu se kad ga je vidjela, ali osmijeh nije sasvim zegnuo oči. I dalje je bila potresena. 74 godine života, a došla je toliko blizu kraja u prolazu 9 neke trgovine. Dobro sam, Filipe. Prestani me tako gledati, ko je ona, pitao je. Žena koja ti je pomogla. Dora je odmahnula glavom. Ne znam joj ime. Bila je mlada, radila je na blagajni, čak ni na mojoj blagajni. Dotrčala je. Bila je toliko uplašena, Filipe. Ruke su joj drhtale, ali nije stala. Dora je zastala. Pogledala je kroz prozor. Držala me poslije, na podu. Držala me sve dok nije stigla hitna. I kad su me stavljali na nosila, stisnula mi je ruku. Glas joj je zapeo. Nitko se drugi nije pomaknuo. Samo ona. Filip je sjedio s majkom sat vremena. Držao joj je ruku onako kako joj Ivana držala. Ne zato što je tražila, nego zato što nije znao što drugo učiniti. Kad je zaspala, izašao je u hodnik i nazvao svoju asistenticu. Trebam da nekoga pronađeš. Blagajnica je ili je bila, u trgovini Merkur Val na Poljičkoj cesti u Splitu. Radila je u četvrtak na večer, blagajna 4 ili u blizini. Trebam ime. Njegova je asistentica nazvala regionalni ured Merkura. Zahtjev je bio jednostavan. Ime zaposlenice koja je izvela Heimlichov zahvat na kupcu u četvrtak na večer. Odgovor nije bio jednostavan. Ne možemo otkriti podatke o zaposlenicima zbog pravilnika o privatnosti tvrtke. Filip nije inzistirao. Odavno je naučio da guranje u zid troši energiju. Ideš okolo. Njegov je tim pretražio društvene mreže za snimke incidenta. Trebalo im je manje od sat vremena. Muškarac koji se te večeri vratio svom mobitelu, onaj koji je počeo snimati, objavio je snimku na Facebooku iste noći. 40-sekundni isječak. Drhtava kamera, ali dovoljno jasan. Žena u plavoj kuti na koljenima, ruke obavijene oko rebara starije žene, 3 pritiska, komad nečega leti, pljesak, blagajnica plače, drži ženu, ne pušta. Snimka je imala 1400 pregleda, 32 komentara. Nitko nije označio blagajnicu. Filipov tim proveo je snimku kroz obrnutu pretragu slika, unakrsno je usporedio s javnim evidencijama zaposlenika Merkura i lokalnim profilima na društvenim mrežama. U roku od 2 sata imali su ime. Ivana Radić, 28 godina, samohrana majka, Split, bivša zaposlenica. Ta riječ bivša natjerala je Filipa da zastane. Zamolio je asistenticu da izvuče njezin radni dosje. Ono što je stiglo bilo je jedan redak u korporativnoj bazi podataka ljudskih resursa. Ivana Radić, otkaz.
Razlog nedolično ponašanje. Filip je to pročitao 2 put. Odložio je telefon na stol. Ustao je, prišao prozoru hotelske sobe i pogledao grad u kojem je žena spasila njegovoj majci život i zbog toga izgubila sve. Njegova asistentica, koja je za njega radila 9 godina, prepoznala je tu tišinu. Nije to bila zbunjenost, nije to bilo razmišljanje. Bila je to tišina prije nego što Filip Petrović odluči umiješati se. A kad se Filip Petrović umiješa, stvari se pokrenu. Filip nije odmah nazvao direktora Merkura. To bi bilo lako. To bi bilo glasno. A glasno je ono što ljudi rade kad se žele osjećati moćno. Filip je htio nešto drugo. Htio je cijelu sliku, jer kad bude zvao htio je biti siguran da se nitko nema gdje sakriti. Angažirao je odvjetnicu za radno pravo iz Splita, ženu po imenu Lucija Vidak, specijaliziranu za slučajeve nezakonitog otkaza. Isprva joj nije rekao tko je on, rekao joj je činjenice. Blagajnica je spasila mušteriju izvevši Heimlichov zahvat. Otpuštena je istog dana zato što je napustila blagajnu. Poslodavac je njezin otkaz upisao kao nedolično ponašanje. Htio je znati je li to zakonito i htio je znati što još postoji. Lucija je preuzela slučaj. U roku od 72 sata izvukla je Markov upravljački dosje kombinacijom javnih evidencija, razgovora s bivšim zaposlenicima i zahtjeva za pristup informacijama vezanog uz raniju pritužbu inspekciji rada koja je podnesena i tiho riješena prije 2 godine. Obrazac je bio jasan i bio je ružan u 6 godina. Kao voditelj trgovine, Marko Kesić otpustio je 14 zaposlenika. 9 od njih bili su samohrani roditelji ili radnici bez ikakvih veza upravi tvrtke. Od tih 9, 7 je otkaz upisano kao nedolično ponašanje. Ista riječ, ista kategorija, ista vrata zatvorena iza njih. Preostalih 5 oni s obiteljki ili poznaničkim vezama u regionalnoj upravi, dobili su otkaz upisan kao dobrovoljni odlazak ili ukidanje radnog mjesta. Blaži izrazi, čišći izlasci. Vrata ostavljena otvorena. 2 od tih 9 podnijelo je pritužbu sjedištu tvrtke. Obje pritužbe zaprimljene su, potvrđene i zatvorene u roku od 30 dana. Nikakva istraga, nikakvo praćenje, nikakve posljedice. Sustav je funkcionirao točno onako kako je bio zamišljen, ne da pronađe istinu, nego da je pohrani u ladicu. Lucija je pronašla i 3 bivših zaposlenika spremnih razgovarati. Jedan od njih, skladištar po imenu Domagoj Prić, koji je u toj trgovini radio 2 godine, rekao joj je da je Marko jednom u pauzi, s otvorenim vratima, rekao kako neki ljudi jednostavno nisu građeni za rukovodstvo, gledajući izravno u 2 zaposlenika bez ikakvih veza u upravi. Nitko to nije prijavio. Domagoj je rekao da nije vidio smisao. Kome bih to prijavio, pitao je. On je taj koji potpisuje izvještaje. Filip je pročitao sve, svaki dokument, svaki zapisnik razgovora, svaki sporazum o nagodbi koji je pravni tim Adria trgovine sakrio u administrativnim spisima. Sjedio je u hotelskoj sobi s otvorenim fasciklom na stolu, prozor taman, grad tih ispod njega. Zatim je podigao telefon i nazvao direktora Adria trgovine d.d., matične tvrtke Merkura, čovjeka po imenu Josip Barić, 61 godinu star, koji je na toj poziciji bio 8 godina i čiji je izravan broj Filip imao jer su njihova djeca pohađala istu privatnu školu u Zagrebu. Poziv je trajao 4 minute. Filip nije podigao glas, nije prijetio, nije spomenuo svoj fond, svoju imovinu ni 3 trgovačka lanca u Barićevom portfelju u kojima je njegov fond držao značajne udjele. Rekao je jednu stvar i rekao ju je polako. Žena koja je spasila život mojoj majci otpuštena je zato što je spasila život mojoj majci. Njezin dosje kaže nedolično ponašanje. Vidio sam povijest tog voditelja Josipe. Vidio sam obrazac i vidio sam kako je vaša tvrtka postupila s pritužbama. Volio bih razumjeti kako se to dogodilo i volio bih razumjeti što ćete povodom toga poduzeti. Josip Barić nije odmah odgovorio. Kad jest, glas mu se promijenio. Imat ću tim u Splitu do ponedjeljka. Filip je spustio slušalicu. Pogledao je fascikl na stolu. Zatvorio ga je. Stvari su se počele pokretati. Filip Petrović ušao je u Merkur Val na Poljičkoj cesti u 10:14 u ponedjeljak ujutro. Bez pratnje, bez odvjetnika, bez kamera, samo čovjek u sivom odjelu, bez kravate, gornje dugme raskopčano, skup sat na lijevom zapešću koji je vrijedio više od svih automobila na parkiralištu zajedno. Izgledao je kao kupac. To je i bila poanta, trgovina je bila tiha jutarnje zatišje. Nekoliko umirovljenika u odjelu voća i povrća. Žena s kolicima uspoređivala je cijene žitarica. Fluorescentna svjetla zujala su kao i uvijek. Blagajna 4 bila je otvorena.
Nova blagajnica stajala je iza nje, mlada, bedž još uvijek sjajan. Filip je prošao pored nje. Prošao je pored mjesta u prolazu 9 gdje mu je majka pala. Mogao je to vidjeti u glavi, razbijena jaja, staklenka meda kako se kotrlja, sitna žena u kremastom kaputu koja pada, nije zastao. Otišao je ravno do pulta za korisnike i zamolio da razgovara s voditeljem trgovine. Marko Kesić izašao je iz ureda pola minute poslije, košulja uvučena za promjenu, kravata zategnutija nego obično. Nije znao zašto, ali nešto u vezi s čovjekom kod pulta natjeralo ga je da se uspravi bez razmišljanja. Kako vam mogu pomoći, gospodine? Filip ga je pogledao, uzeo si vremena. Proučavao je Marka onako kako proučava bilance, ne zbog onoga što pokazuju, nego zbog onoga što skrivaju. Tražim informaciju o jednoj zaposlenici, rekao je Filip. Blagajnici koja je ovdje radila do nedavno. Blagajna 4. Otpuštena je prije 5 tjedana. Markovo se držanje pomaklo. Ne mnogo, tek dovoljno. Ruke su mu krenule prema prekriženom položaju, pa zastale na pola puta kao da se uhvatio. Ne mogu razgovarati o kadrovskim pitanjima s kupcima. Pravilnik tvrtke razumijem, rekao je Filip. Biću precizniji, zove se Ivana Radić. Otpuštena je zbog, kako se ono kaže, nedoličnog ponašanja, nakon što je izvela Heimlichov zahvat na 74-godišnjoj ženi koja se u vašoj trgovini davila pred vašim mušterijama, dok ste vi to gledali. Boja je nestajala s Markovog lica u fazama. Prvo obrazi, pa usne. Ruka mu se pomaknula prema pultu, ne da se nasloni, nego da se uhvati. Gospodine, ne znam tko. Ja sam Filip Petrović, žena koju je spasila je moja majka, trgovina se nije promijenila. Svjetla su i dalje zujala, žena s kolicima još je uspoređivala cijene žitaraca. Ali nešto se u zraku oko pulta za korisnike smirilo. Ona vrsta mira koja se javi neposredno prije nego što nešto pukne. Marko je otvorio usta, zatvorio ih, ponovno otvorio. Gospodine Petroviću, odluka je donesena u skladu s pravilnikom tvrtke. Napustila je blagajnu tijekom najprometnijeg razdoblja. To je jasno kršenje. Gledali ste ženu kako umire na vašem podu, rekao je Filip. Glas mu se nije mijenjao. Ista jačina, isti ton. To je bilo ono što je zastrašivalo. Stajali ste prekriženih ruku dok se moja majka gušila. Jedina osoba koja se pomaknula bila je 28-godišnja blagajnica na 8 eura na sat. Spasila je majci život. A vi ste je zbog toga otpustili. Zatim ste joj u dosje upisali nedolično ponašanje kako je nitko drugdje ne bi zaposlio. Zatim ste je nazvali i zaprijetili tužbom kad je pokušala prijaviti što ste učinili. Markova usta bila su otvorena, ali ništa nije izlazilo. Ruka mu je drhtala na pultu. Znam za Domagoja Perića, nastavio je Filip. Znam za pritužbu inspekciji rada iz 2024. koja je riješena tiho. Znam za 14 otkaza. Znam za 9 zaposlenika bez veza čiji je otkaz upisan kao nedolično ponašanje i 5 s vezama čiji je upisan kao dobrovoljni odlazak. Znam sve, Marko, a zna i vaš direktor. Ulazna vrata su se otvorila. Muškarac u tamnoplavom odjelu i žena s kožnom mapom ušli su unutra. Filip se nije okrenuo, ali Marko ih je vidio, i sva boja koja mu je ostala na licu nestala je. To je direktorica ljudskih resursa Adria Trgovine i njihov vanjski pravni zastupnik, rekao je Filip. Ovdje su zbog vas, ne zbog mene. Marko je pogledao dvoje ljudi koji su prilazili. Pogledao je natrag Filipa. Pogledao je pult gdje mu je ruka i dalje stiskala rub. Samo sam radio svoj posao, rekao je. Glas mu je sada bio sitan, sitniji nego što je bio Ivanin u njegovom uredu prije 5 tjedana. Filip se nagnuo naprijed, ne agresivno, ne teatralno, samo dovoljno. Ne, ona je radila svoj, odmaknuo se. Kimnuo je direktorici ljudskih resursa. Zatim je izašao istim putem kojim je ušao, kroz automatska vrata, preko parkirališta, u crni auto koji se odvezao bez zvuka iza njega. Direktorica ljudskih resursa zamolila je Marka Kesića da uđe u svoj ured. Ista prostorija 3x3 metra s metalnim stolom i slomljenim naslonom za ruku i posterom koji je govorio zajedno smo jači. Ista prostorija u kojoj je otpustio Ivanu Radić. Marko je sjeo u vlastitu stolicu posljednji put. Odmah je suspendiran. Istraga je trajala 11 dana. Kad je završila, Adria Trgovina d.d. otpustila je Marka Kesića zbog teškog kršenja radnih obveza i diskriminatorne prakse. Zabranjeno mu je zauvijek obavljanje rukovodeće funkcije u bilo kojoj trgovini povezanoj s Adrijom. Ivanin radni dosje je ispravljen. Riječ nedolično ponašanje uklonjena je. Na njezino mjesto upisano je otkaz greškom, ponovni prijam u dobrom statusu. 7 riječi maknuto iz dosjea. 5 tjedana štete koju nisu mogli poništiti. Filip nije poslao auto po nju.
Nije poslao asistenta. Nije pozvao Ivanu u svoj ured, niti u restoran s platnenim salvetama i vinskom kartom. Pronašao je kafić najbliži njezinom stanu, mjesto zvano Kavana Bajamonti, s neujednačenim stolicama i menijem napisanim kredom, i sjeo za stol kraj prozora, čekajući Ivana gotovo nije došla. Majka ju je morala nagovoriti. Samo ga saslušaj, rekla je majka držeći Emu na boku. Što je najgore što se može dogoditi? Popiješ besplatnu kavu. Ivana je ušla u 15:15. Nosila je istu bluzu koju je nosila na svaki razgovor za posao proteklih 5 tjedana, onu koju je kupila za Emin završetak vrtića. Počela se micati na laktovima. Sjela je nasuprot čovjeku kojeg nikad prije nije upoznala, čiju je majku držala na podu trgovine dok se nitko drugi nije pomaknuo. Filip nije počeo s novcem. Nije počeo s istragom ni s Markom ni s riječju nedolično ponašanje koja je izbrisana iz njezinog dosjea. Počeo je sa svojom majkom. Priča o vama, rekao je. Svaki put kad je nazovem, zove vas djevojka koja nije puštala. Želi da vam kažem da opet jede čvrstu hranu i da je prešla s meda na džem. Ivana se nasmijala. Izletjelo je prije nego što je stigla zaustaviti, kratko, iznenađeno, malo vlažno na rubovima. Bio je to prvi put da se nasmijala u 5 tjedana. Filip joj je ispričao što se dogodilo. Istragu, Markov otkaz, obrazac koji su otkrili, ispravak dosija. Ispričao joj je sve mirno, onako kako je sve i govorio, kao da čita podatke, a ne prenosi emocije. Ali oči su mu bile drugačije. Oči su mu bile majčine. Zatim joj je rekao zašto je zapravo došao. Moja zaklada vodi program sa sveučilištem u Splitu. Potpune stipendije za nekonvencionalne studente, ljude koji su već radili, ljude s obitelji, ljude koji nisu dobili priliku prvi put. Zastao je. Želim vam ponuditi mjesto. Puna školarina, knjige, doplatak za skrb o Emi, zdravstveno osiguranje 4 godine, bilo koji program koji odaberete. Ivana nije odmah rekla da. Pogledala je stol. Pogledala je svoje ruke, iste ruke koje su obavile Dorina Rebra, koje su savile pregaču na pultu, koje su stiskale volan dok je plakala 22 minute na parkiralištu. Pogledala je Filipa Petrovića, koji je doletio u Split, unajmio odvjetnicu, nazvao direktora, ušao u trgovinu i srušio čovjeka koji je pokušao pokopati nju. Sve zato što mu je majka ispričala o djevojci na blagajni 4 koja je otrčala. Ne želim milostinju, rekla je. Filip je kimnuo. Očekivao je to. Nije milostinja. Ivana, moja majka je živa zbog vas. Činjenica da ste zbog toga izgubili sve nije nešto što mogu popraviti čekom. Ali mogu otvoriti vrata koja su odavno trebala biti otvorena. Što ćete s tim učiniti? Vaše je. Ivana je dugo šutjela. Kafić je zujao oko njih, aparat za espresso, par koji se tiho prepirao u kutu, dijete koje je radilo zadaću za pultom. Obični zvukovi, oni koji ispunjavaju prostor dok se donosi nešto izvanredno. Zdravstveni menadžment, rekla je konačno. Želim studirati zdravstveni menadžment. Filip se nasmiješio. Bio je to malen osmijeh, jedva vidljiv, ali stvaran. 3 godine kasnije, Ivana Radić diplomirala je na sveučilištu u Splitu, smjer zdravstveni menadžment, s odličnim uspjehom. Ema, sada 9-godišnjakinja, sjedila je u 3. redu između Ivanine majke i 77-godišnje žene, u kremastom kašmirskom kaputu koja je pljeskala glasnije od bilo koga u dvorani. Dora nije propustila ni jedan nedjeljni poziv u 3 godine. Ivana je počela raditi u Petrovićevoj zakladi kao voditeljica novog programa, besplatne edukacije prve pomoći i CPR-a za slabije razvijene četvrti diljem Dalmacije. Sama je osmislila program, 8 sati subotom, gumena lutka na sklopivom stolu, certifikat na kraju koji polaznici mogu zalijepiti folijom i nositi u novčaniku. Prvog dana prvog tečaja, Ivana je stajala ispred male dvorane mjesnog doma u Mertojku, 12 sklopivih stolica poredanih u polukrug, projektor posuđen iz knjižnice, kutija lateks rukavica na stolu. Pogledala je lica ispred sebe, učiteljicu, vozača autobusa, radnicu na benzinskoj postaji, njegovateljicu. U prvom redu sjedila je mlada žena u plavoj kuti s natpisom trgovine na prsima. Imala je bedž, imala je umorne oči, imala je bilježnicu otvorenu na krilu. Ivana ju je pogledala trenutak dulje nego ostale. Zatim je počela, zovem se Ivana Radić i naučit ću vas kako spasiti nečiji život.